situacija s koronavirusom na širem dubrovačkom području još uvijek nije dobra. Zbog povećanja broja novooboljelih, Županijski stožer civilne zaštite odlučio se na nove i strože mjere, zbog čega na području naše županije, za razliku od ostatka države, ne možemo računati na otvaranje terasa ugostiteljskih objekata prije sredine ožujka. U posljednja 24 sata zabilježena su 62 nova slučaja zaraze, a u samoizolaciji su 1523 osobe. Jutros je hospitalizirano 43 pacijenata koji su pozitivni na COVID-19. Od toga se 5 pacijenata nalazi u jedinici intenzivnog liječenja, među kojima je 4 pacijenata intubirano. Što znači otprilike ovih zadnjih 5-6 dana se brojka nije puno mijenjala, ona se vrti oko brojke 40. Zaražena su i 4 djelatnika Opće bolnice Dubrovnik, dok ih je 4 u samoizolaciji. A broj oboljelih djelatnika javnogradskog prijevoznika Libertas još uvijek visok. Unatoč velikom broju zaraženih, iz Libertasa poručuju kako se vozni red i dalje odvija bez ikakvih poteškoća. Imali smo službeno 13 pozitivnih kolega i 17 djelatnika koji su u samoizolaciji. Dogodi se da neko izađe iz samoizolacije, pojavi se jedan pozitivni, tako da tijekom cijelog ovog tjedna krećemo se oko istog broja. Što se tiče samoga broja, nekako je ravnomjerno raspoređeno po veličini odjela i broj zaraženih, tako da neki odjeli koji su manji mogu reći da nema niti jednog djelatnika u njima koji je COVID pozitivan. Koronavirus ušao je i među članove Dubrovačkog simfonijskog orkestra, koji su, kako kažu, unatoč nezadovoljavajućem prostoru u kojem obavljaju svoju djelatnost, do sada uspješno odoljevali pojavi te zaraze. Trenutno od 45 zaposlenika zaraženo je 5. Dvoje u sekciji puhača, dvoje u sekciji gudača i jedna osoba iz stručnog kadra koja je posljednjih 7 dana izvršavala rad od kuće. Prema strožim mjerama u našoj županiji zabranjuju se održavanja svih javnih događanja i okupljanja na kojima je prisutno više od 15 osoba, dok na privatnim okupljanjima i svečanostima može biti prisutno najviše 8 osoba iz najviše 2 različita kućanstva. Poslodavcima se preporučuje organizacija rada od kuće, odnosno u smjenama te uvođenje kliznog radnog vremena gdje god je takva organizacija rada moguća. U najjužnijoj hrvatskoj općini situacija danas ipak nešto povoljnija. Kada govorimo o kumulativnoj 14-dnevnoj incidenciji, ta brojka u Konavlima je narasla sa 1108 na 2565, što je povećanje od čak 130%. Evo, juče već manji broj bio, danas manji. Nadam se da će taj broj početi padati. Evo, ovom prilikom želim još sve svoje drage sumještane, prijatelje, Konavoke, Konavljene pozvati na oprez, da se malo strpimo. Neće ovo dugo trajati, mjesec i po dva dana, vjerovatno će se broj značajno smanjiti i da uđemo u turističku sezonu negativni. Na razini države u protekla 24 sata zabilježeno je 520 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a nažalost preminulo je 8 osoba. Iz stožera poručuju kako je produljenje mjera u ovom trenutku nužno kako bi se situacija stabilizirala do početka turističke sezone. Aktualne mjere na snazi su do 14. ožujka, a njihovo popuštanje ili produljenje ovisit će isključivo o epidemiološkoj situaciji.